Poštovani gledatelji, dobar vam dan u dnevnoj bazi Libertas televizije. S nama je danas naša gošća ispred stranke umirovljenika Dubrovnik, ali i naša kolegica, gospođa Olga Murati. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala. Ovaj. Sad ne znam, sam voditeljica Hvala što ste me pozvali i zaista mi je drago da mogu biti u vašoj emisiji. E, možemo zamijeniti uloge negdje kad, Ne, ne Nećemo, nećemo. Bolje ovako. E, razlog zašto ste tu i o čemu ćemo danas govoriti je e, život umirovljenika u posljednjih godinu dana. Evo tu smo. Prošlo je godinu dana od kad se COVID pojavio u Hrvatskoj i koji je uvelike zakomplicirao život ne samo umirovljenicima, svima nama, a posebno onima kojima je bilo teško i prije. Evo, posljednje vijesti su COVID dodatak na mirovine ljudima kojima je, kako sam već rekla, i onako teško. E, koliko će to pomoći? Pa ja bih prvo rekla da se potpuno potpunosti slažem s ovim što ste rekli da je COVID dodatno iskomplicirao ili otežao ili unazadio život umirovljenika. Ja ću samo evo za mali uvod reći da smo točno prije godinu dana obilježili bili 8. mart, to naša ona tradicionalna druženja. Tad su neke žene već mi bile rekli, znaš, mene ti je strah, nećemo ti doći. Onda sam mislila, ma čega ih je strah, ono. Da. I prošla je ta godina dana, ja mogu reći da se umirovljenici su se dobrim dijelom povukli u kuće. E, povukli su se jer su oni, ja to često ponavljam i volim ponavljati, onaj odgovorni dio društva, odgovorni su prema sebi jer su svjesni da, je njihovo, da su oni ona najugroženija kategorija, ali bez toga što misle o sebi, oni misle i o svojoj obitelji, o društvu općenito, jednostavno su se isključili ja bih rekla iz tog društvenog života i to je grozno to, to, to im sigurno jako teško pada ja svjedočim pa skoro mogu reći svakodnevno bez pretjerivanja da me neko nazove da kaže da je depresivan da mu je teško sad ne znate kako tom čovjeku pomoći Ko, o korona nas je definitivno unazadila a ono što posebno je teško za umirovljenike je činjenica što godina dana u ovoj dobi znači jako puno. Znači, i mlađima negdje ih je se zaustavilo, ali oni to imaju vremena nadoknaditi. Umirovljenici nemaju. Ono što je usko vezano sa ovom pojavom korone je i zdravstveno stanje osoba starije životne dobi koje i tako znamo da je narušeno a ovim od straha odlaska na ta javna mjesta u bolnice i vađenja pretraga i tako dalje, de facto se ne liječe od onih svojih primarnih osnovnih bolesti. Tako da i ovo sigurno će se jednog dana znano će o tome reći puno više nego ja, ali sigurno više struke će biti ovaj, razmjere ove pandemije. Zbog svega toga, znajući u kako teškoj situaciji, ja bih rekla i psihičkoj, i fizičkoj, i svakoj drugoj, su umirovljenici. Hrvatska stranka umirovljenika je pokrenula Uh, jedan prijedlog, naime dala je prijedlog vladi Republike Hrvatske da se bar pokuša tim umirovljenicima financijski malo pri pomoći. To je dokaz da o njima brinete, a de facto je i, i pomoć koja im je trebala, jer u ovo doba oni su izloženi dodatnim troškovima. Svi mi, ali oni da. od male mirovine znatno više. A u, u, javnosti se nekako šire poruke čuvajmo umirovljenike, čuvajmo bake i djedove, pazite se, perite ruke, no ne govori se puno o ovome, o čemu visoko. Naravno, to se ne govori, ali paš, jednu stvar, taj umirovljenik da bi sad ajmo reći, ispravno pravo ruke. On mora kupovati sredstva za to. Je. Tako. I maske. Da bi se, i, on mora kupovati maske. Da bi se on bolje hranio, on mora sad kupovati, pojačati ishran. On mora kupovati vitamine. On mora kupovati lijekove. On, da ne kažem kad se umirovljenik dobije koronu. Vi ja smo to prošli, pa znamo što to znači. Znamo što to znači. E, psihički znamo što to znači fizički ali znamo i financijski što tako to je, znači tako tu su vam troškovi jako jako povećani a samim tim što oni više nisu slobodni poći u nekakav centar pa kupiti jeftinije mlijeko i tako još tako nešto drugo oni su osuđeni kupovati tamo na jednom mjestu u nekakvim butigama koji možda i ne odgovara i tako dalje i tako dalje što znači da se njihov život uvelike promijenio, a da ne govorimo o umirovljenicima na potresom zahvaćenom području. Zato Hrvatska stranka umirovljenika je krenula u ovo, nećemo od toga odustati i ja sam zaista zadovoljna što naš predsjednik Veselko Gabričić inzistira na tome. E, kakav je prijedlog? S čime se ide problem? Pa mi smo išli prvo sa jednim prijedlogom koji je bio znatno veći. Mislim da je to bilo dva puta po dvije i po tisuće za one najugroženije, pa dvije tisuće za one do pet i tako dalje. Međutim, na posljednjem sastanku našeg predsjednika i predstavnika udruga Matice i stranke, vlada je sa vladom se razgovaralo o puno manjim iznosima bilo je nekakvi 150 eura za one najugroženije pa 100 eura za one do 4000 naravno da je to znatno odstupanje od našeg prijedloga ali i mi moramo znati da živimo u vremenu kad država i da hoće nema pa ste financijski smo svi oslabili jer se proračuni ne pune i mi smo skloni prihvatiti to, ali nismo skloni, niti želimo imati razumijevanja da se ne da ništa. Ne može se ne dati ništa. Spremni smo razgovara s vladom, dogovarati se, surađivati i vidjeti što se može. A bar nešto kad bi se dalo tim najugroženijim kategorijama sigurno ćemo inzistirati na tome. Moj osobni stav je da preko 5000 ne treba nikom ništa davati jer smatram da je mirovina od 5000 sasvim pristojna mirovina i bez obzira koliko god nam je malo ali je ona pristojna. Ali... Pa evo, čarolija jest i e, mnoge obitelji bi trebalo pitati kako cijelo obitelji žive od takvih Just. iznosa ali eto nekako ali kad najgore, se... najteže moguće Način, muras, e kad je. bi se dao i taj umanjeni tih nekakvih tisuću kuna, znate, puno znači tisuću kuna nekome kome je mirovina dvije, uh -huh. ili da ne kažem ispod toga Kako ili ne. dvije i pol sve je dobro, sve je bolje nego ništa. Mi se nećemo zadovoljiti sa ništa, inzistirat ćemo. Što ćemo postići, ne znam, ali očekujem da vlada, bez obzira na sve poteškoće koje ima i koji moramo svi biti svjesni, mora imati razumijevanja i ovome mora da prioritet, pa ako treba i negdje drugo uzeti, ali za umirovljenike mora biti. Pa evo, trebalo bi e, sa svih strana dati podršku tom da. prijedlogu, jer... E... I prije je trebalo misliti na umirovljenike, na one koji su nas doveli ovdje gdje jesmo, koji su ostavili svijet na nama, jer kako smo i prošli put kad smo razgovarali rekli, to se sve može dogoditi Svakom. svakome, odnosno svi ćemo mi jednog dana biti umirovljenici. Yes. I onda je dobro postaviti temelje koji će na kraju krajeva nas dočekati. Često ste u kontaktu s umirovljenicima, evo kako ste rekli, svaki dan imate, imate pozive. E. Je li to sad dosta više i gore nego što je bilo prije godinu Jes, velika vam je tu razlika. Naime, meni čak fali što nemamo ta, ta naša organizirana druženja koja smo imali. Ja ne sazivam ni moj gradski, gradski odbor iz, eh, rekla bih, odgovornosti prema tim ljudima. Jer evo, ja sam preboljela. Da. Dio da. njih nije što da se dogodi da ja sa zovem ono, ljude i da se ne daj Bože nekom nešto dogodi. Što znači, eh, čujemo se ovako eh, u kontaktu sa jedne druge vrste, ja bih rekla, u Kontaktu sam s ljudima kojima sad znatno više treba pomoć, bilo koje vrste da, da. E, Mi smo čak ovdje odlučili da ćemo u grad, Gradska organizacija dubrovnika pokrenuti jednu akciju pomoći svojim kolegama u Petrinji. Ali evo, sad opet ove pojačana korona, ajmo tako reći, da. nas je spriječila jer sad je neodgovorno iz Dubrovnika ići u Petrinju. Tako da uvijek vas negdje nešto zaustavi, ali ćemo e, ono što je moja zamisao i zamisl jest pronaći one najugroženije i u petrinji najugroženije znači nećemo to nositi nekakve kamione ono nego ciljano ići na dio obitelji kojima je uistinu potrebna pomoć I ja sam sigurna da će se moje kolege iz Ubrovnika sve odazvati uopće u to nesu nam ljudima treba pomoć i zato bi molila sve one koji mogu kojima se obrate od liječnika mhm. i svih drugih da imaju razumijevanja ovo je situacija za koju kojoj nitko nije dorastao Niko nije dorastao Nisto i zaista. Nismo se za... zaista je izuzetna situacija teška je godinu dana biti izoliran izdvojen starijoj osobi koje inače to društvo puno znači koje to vodi kroz te umirovljeničke dane je značilo puno sad smo ostali bez toga godina dana će ostaviti veliki pečat na ovu populaciju kako neće? Evo sad e, razmišljam kako e, do nas stalno dolazi poruka čuvajmo starije, budimo odgovorni mm -hmm. i društvo je stalo. Neko vrijeme bilo je potpuno stalo. Ekonomija pati, e, obitelji su ostale bez posla i tako dalje. E, kako je na sve to gledati s te druge strane? E, strane umirovljenika. Kako umirovljenici doživljavaju cijelu priču, osim straha za svoje zdravlje i za svoje živote u ovoj situaciji, kako se još nositi s time da je svijet stao iz početka je bilo rečeno, eto, radi njih. Ja ću vam reći jednu stvar, Ova, Ivana, umirovljen. Ize su upravo generacija kojoj nije baš ništa dolazilo servirano na pjatu, kako bismo rekli. Oni su naučili biti strpljivi, oni su naučili čekati, ali baš su sad dočekali da malo žive opuštenije. I sad kragu ja kažem, i, i u tom dobu ih nešto u tom prekinu. Meni se čini da ovo bio period za ovu, o, ovu životnu dob, za ove ljude koji sad jesu u mirovini, kad bi se malo opustili, kad su podigli svoju djecu, riješili svoje stambeno pitanje, ako su još, hvala Bogu, dobrog zdravlja, onda su mogli uživati, putovati. Mi smo puno putovali i to je bilo krasno. Godinu dana je sve stalo. I a, Sigurno da ovo teško pada i sigurno su oni s tim teško nose, ali ono što mene zadivljuje, nećete vjerati, oni manje kukaju od mladih. E, možda zato reći ćete jer im manje treba, a ja bih rekla zato što su naučili živjeti sama i sa manje. Ono što imaju malo, oni su naučili i sa manje. I oni još uvijek nisu klonuli, meni se čini da većina njih još i pomaže mlađima, i to trebamo pamtiti, to trebamo misliti, trebamo učiti od te generacije. E, ta generacija ima umijeće, moram reći. Preživljavanje. Mijeće ima tajne preživljavanja jer evo, e, meni je često misteri veliki odakle tim bakama i djedovima uvijek nekih 100-200 kuna da daju onako unucima. se e, to, se to čuva sa strane, e, to je zadivljujuće. Pa znate što Ivana, ja ću vam to reći, ovaj, to je zato što su oni, mislili ranije kad dođu u starost da će im trebati. I oni su uvijek malo odvajali sa strane jer je činjenica. Nisu oni išli, sad ću biti vrlo jednostavna, ni na kavice. Ma koliko god nama znači od 20 kuna, 30, 40, ali pomnožite puta, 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 pa to... Jest. Znate, to je prema tome, to je puno. Oni nisu ti, oni su naučili kupovati jeftinije, e, proći s jeftiniji, Kuha obroke ne naručiva gotovu hranu jer vi za jednu gotovu oni mogu jesti ne znam koliko dana. Znate, to su ljudi koji su tako naučili. E, mi smo bili došli u jednu fazu životnu i neka smo došli u to kad smo, ma daj, mislim, šta sad gledamo na ovo ili ono. E, ali sad se opet pokazalo da onaj koji je ranije vodio računa ima sad. A nažalost, mlada generacija je naučila malte ne ono malo živio danas do sutra. Pogotovo A, mi ovdje u ovom kraju gdje se smo navikli mo, da navikli se ima smo, i da se može. Naravno da ćemo opet iza fita nekakvu sobicu, da ne kažem garažu i da ćemo mi to i neka je tako. Mislim da pače. Ali ovo je generacija koja se uvijek bojala ono čuvaj za stare dane. I sad je to došlo na naplatu. Dobro, mi opet ovdje moramo nekako biti svjesni da govorimo o koji su ovdje imali i taj neki drugi način i koji su imali možda neku sobicu koju su Iznajmili i znajmili i koji su mogli i raditi kad ovi u drugim dijelovima Hrvatske nisu mogli i postali smo brutalno toga svjesni kad se dogodio potres i kad smo vidjeli u kakvim uvjetima su tu ljudi i prije potresa živjeli. Njima treba posebno pomoć i njih se treba posebno sjetiti. Jeste Ivana, upravo tako jer ova, ja uvijek kažem kad govorimo na našim sastancima da. da o Dubrovniku ja ostanem zadnja koja će raspravljati o teškom položaju mirovljenika jer mi jednostavno nismo taj primjer. Da, Ipak da. je ovdje znatno manji broj oni koji žive u uvjetima kakvi živi većina mi, nismo ni svjesni. Većina. mi uopće ni nismo svjesni. toga svjesni većina tamo je većina što je ovdje manjina manjine da. znate to, to, to je ipak razlika tako da ovdje svak na neki način e, ima, ima mogućnost dobiti malo sa strane i da pove, čuknuti poveća svoj budžet poboljšat ga i to vam daje ono onako jedno opušteniji život i neka je tako, ali sad kad godinu dana toga nema i pitanje što će biti iduću godinu, daj Bože valjda će biti bolje. Ovaj, malo, malo, malo postaje, drugači, drugačije razmišljamo evo to. Ajmo mi komentirati cijepljenje i e, ono u što se polaže nada za svijet evo u, u ovih posljednjih godinu dana u posljednje vrijeme možemo čuti e, navod o tome kako se možda pogriješilo kako možda nije trebalo cijepiti e, najugroženiju najstariju skupinu jer oni su i onako kako ste rekli odgovorni i doma su nego ove koji vode i vrte društvo kako to komentirate? pa znate što ja ću uvijek reći treba zaštiti starije međutim pitanje što je zaštita očito sad oba baš pratim ovakva razmišljanja i ne bih rekla e, neće me krivo shvatiti umirovljenici posebno ne e, pitanje što je za njih ugroza. Ispada i čini mi se da je veća ugroza upravo mladi koji šetaju, koji idu van ka, koji moraju živjeti, kako bih rekla. Mislim, ja imam ovaj, prijateljice koje kažu, rekla sam majci, ne izlazi, ja ću ti sve donije. To je odgovorno ponašanje. Što znači, možda sad i stoji ova teza da je trebalo zaštititi one koji su doprinose, Ajmo reći koji pune proračun, ajmo na taj način. I moraju se I moraju. Gijepati. I oni recimo mladi mora izaći vanka, on mora raditi. A umirovljenici možda i ne moraju. Ono koliko nužno mora, oni će se čuvati, paziti. I možda ova teza sad, ja je baš onako malo razmišljam o njoj, nije ni loša. U svakom slučaju starije treba zaštiti, ali oni se i štite, znate, to, to, vode oni o tome računa, ali njima često, evo, svjedoci smo da ne idu oni na te zabave, ne idu oni u noćne klubove, ne idu da. oni na okupljanja, što znači... Ali samo žele, a, žele vidjeti unuke i djecu. Samo žele vidjeti i zato je možda dobro zaštititi te koji mogu taj virus prenijeti na njih. I tako da ova sad obrnu, tajmo reći, teza o prioritetima, nije baš da ne pije vode Mislim... ali lako je nekako biti general poslije bitke a ma naralo, ovo, e, ma, i lako je, lako je uvijek i e, sudit i, i kritizirat one koji donose odluke i koji to moraju a nekad ne znaju što bi i kako bi pogotovo u ovakvim situacijama koje nije se nikad dogodilo nije se dogodilo niko od nas nije ni, ni znao da će se dogoditi, niko od nas nije pripreman za ovo ja sam mislila dok nisam preboljala koronu isto ma daj koja korona što korona. Međutim, kad to čovjek prođe, kad se susretne, kad vas neko zatvori 15 dana u četiri zida, onda iza toga drugačije razmišljamo. I te kako drugačije razmišljamo. Ovo je ozbiljno. Ovo moramo uh, svi pomoći da se ovoj nevolji stane na kraj. I ja mislim da ovaj, ono što je sad uh, lošije za umirovljenike i za te osobe starije životne dobi to je što je što je njihovo liječenje koje inače trebalo biti redovitije zbog svojih bolesti koje imaju sad je dovedeno u pitanje. Ja se više bojim toga, nego korone, da budem vrlo iskrena. Jer oni će sad, o tom se i na veliko i govori. Oni se zbog svoje primarne bolesti koje imaju strah ih je poći u liječnika, će se tamo opet susrest sa mogućnošću lakšeg dobivanja tog virusa, pa onda stoje zatvoren, izoliran, tako dalje i tako. Tako da je to jedan začarani krug u kojem je vrlo teško ga presjeći. Ne da, to će na kraju isto biti se žrtve korone, možemo I, reći. E, na... To će na kraju biti žrtve korone, pitanje jesu li ili nisu žrtve korone i što je posljedica, što je uzrok. Ali, evo, o tom će se baviti znanost, ali u svakom slučaju je jako teško svima i mladima koji ne rade, ali starima koji su totalno izolirani. Evo ja bi e, voljela sad, da ako mi dozvolite s vama razgovarati o tome, e... Kako je to imati koronu za one koji nas možda evo sad upravo u toj situaciji gledaju e, i nije im lako i u slučaju ako možda nemaju simptome. E, kako ste se vi osjećali kad su, kad, ste, kad su vam rekli da vam je test pozitivan, a u obitelji ste imali i tragičan slučaj? Yes. Ja sam e, prvo mislila da to nije moguće. Nisam imala neke simptome, bog zna, imala sam nešto što mi je sličilo na neku ovaj, e, gripicu. I onda sam, kad sam to postala svjesna, prvo mi je muž zabranio da dolazim na Šipan jer je on bio tamo, da bar on ostane jer je on rizični da, da. puno od mene. A, izolirala sam se od kompletne obitelji. Mi sad je dobro, sad ću ja to malo po sredi počisti kuću, sredi dobro pročita, vrijeme, dobro da. mi došlo. I to me možda držalo dva, tri dana i onda vam proradi razum. Onda shvatite kad ste sami 24 ure u svoja četiri zida, to je grozno. Meni je bilo užasno. Meni je posebno, evo i danas mi je jako teško, nakon četiri mjeseca o tome govori, bilo mi je posebno teško jer sam prije toga izgubila rođenog brata od korone, kad niko nije mislio da će se to dogodi. I onda, htjeli vi ili nema, koliko god čvrsti bili, ovaj, to vas negdje vrati, to vas podsjeti ipak čovjek počne razmišljati to se može dogodi i meni. Dotad mi nije padalo na pamet da se to, to meni može dogoditi. I mogu vam reći ono što je meni bilo puno teže od korone, to je bilo stanje u jednom momentu koje sam se ja psihički našla. Vjerujte, nemam problem to reći, ja sam potonula a onda ima imala nisam time htjela opterećivati ni moju obitelj jer sam znala da je njima iza tog zida puno teže možda. Jer je teže de facto misliti kako je nekom tvom Ali tamo. Ne bi tu mogućnost a ne pomoć. bi to mogućnosti. A ne bi to mogućnosti. Međutim, tu imate, pazite, život se iskorije na promijeni. Vi imate nekakve osnovne stvari. Meni bi donijeli, stavili na tu ključanicu koju bi čovjek oblio suzama jer ne možete svati da ne možete izaći van kada se ne možete nikom, još ja takva kakva jesam javiti da ne možete nikog vidjeti, da morate unučetu mahnuti s balkona i za toga znate što, mislim, zatvorite se u četiri zida do sutra. Mislim, je značio mi je svaki svačiji poziv, nisam često mogla ni odgovarati jer sam imala probleme sa govorom, ali je značio jako puno. Bile su to podrške i zato bih preporučila svima, kad znate osobu koja ima koronu, javite joj se, nemojte je ostaviti. Jer to je najmanje što možete, ali za nju najviše, jako puno. Taj osjećaj da neko vama brine, da vam se neko javi, je puno. I zato danas imam stvarno potrebu, kogod se nađe u toj situaciji, mu pomoći. Mislim, ne treba vam, ne znam što obično ne možete jesti, ovo ono, sve to, svi vam donesu hranu, ali ovo drugo je puno važno. Da, i baš se malo govori o tom psihološkom stanju u <laughs> kojem se ljudi nađu, pogotovo kad su sami, kad ste izolirani s cijelim obiteljima, eh, možda je lakše, ali ima to i, i, i svoju drugu stranu. Evo ja sad ne znam, bili prvo od, prije odgovorila ili vas pitala <laughs> na ova pitanja, ali da, eh, nekako eh, treba ljudima reći da je sve to normalno i da je to Jeste. teško stanje i to nekakvo psihološko stanje u kojem se nađete i iznenaženi ste s njime, nije ništa čudno. I da je, da je to normalno i za najnažnije ljude yes. koji se bore sa cijelim svijetom kad se nađu u takvoj situaciji, to je zaista, zaista teško. I zato upravo to, svaka riječ i pomoć je zlata vrijedna. Meni je drago da ste me ovo pitali jer, jer, jer ovo zaista treba ljudima pomoći. I vi i ja to znamo i, ova, i, i treba nas ohrabriti. Proći će to. Ja sam isto mislila kad su mi deveti dan se po, pojačali ti simptomi, kad je ta febra, mene još muče jer je moj brat pokojni umro deveti dan, sad možete misli kakav je meni bio. Mislim, ne želim se toga sjećati. Ali e, upravo ohrabrenje, podrška ljudi, posebno onih koji su to imali. Jer su o ja znam i <laughs> prije i zato, zato ovaj, ljudi moji pomozimo jedni drugima i, i, i ne dajmo se to će sve proći, mislim to prođe bude to neko ružno sjećanje ali ipak to ostane i za nas ali u tom momentu dajmo podršku jedni drugim i hvala vam na to <laughs> hvala vam. E, hoćete li se cijepiti sad nakon svega toga što znate da ste preživjeli i kako je bilo pretpostavljam da ne biste ulazili u to ponovo e, ne bih u to ulazila i ja bih ja ću se cijepiti, ja sam se prijavila za cijepljenje uh -huh. i smatram da je to dugi prema sebi i prema društvu i prema svima. Prema tome preboljela jesam, vjerujem da imam još jedno vrijeme, sam malo manje opasna za sebe ali za okolinu i ne, zato ću se cijepiti, čim dođem na red čekam svoj red da pačem. E, kako komentirate strah od cijepljenja? E, ljudi se boje. Ljudi se boje, to je nešto sasvim nepoznato, puno je kanala koji dolaze do njih, e, umirovljenici, imali ima među umirovljenicima onih koji se boje cijepiva ili oni gledaju na njega kao pa ja mislim da umirovljenici, ovo vam isto dobro pitanje, dobrim dijelom se boje, dobrim dijelom misle da se ne, jedan dio čak misli da se ne treba cijepi jer oni sebe dovoljno zaštićuju. Mislim da je to najpogubnije. Nikad niste dovoljno zaštićeni jer ono nešto što vam dođe iz butige u saketu možete prenijeti. Da se mi razuja. ja isto ne znam gdje sam to pokupila, ali sam negdje pokupila usputno. Strah postoji. Po meni je strah jedno normalno stanje. Ja bih čak rekla da je Strah, strah i odras odgovornosti određene vrste. I normalno da postoji strah jer je ovo nešto nepoznato. Niko od, I mene je strah. Jer uvijek se mislim možda neću više dobiti koronu pa ću preživjeti a možda od, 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 od cijepljenja može biti pogubnije. Ali onda uvijek razmišljam o onima koji su umrli. Možda da su se cijepili bi danas bili među nama. Što znači sigurno je manja mogućnost umiranja da. jer otok se svi bojimo na kraju, od cijepljenja nego od od, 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 od korone. Ovaj, ono što ja još mislim da je važno, važno je osvijestiti što veći broj ljudi o potrebi cijepljenja, ali isto tako je važno osigurati cjepivo. Jer sad mi vidimo da više nije problem hoće li se ljudi cijepiti, nego nema cjepiva. I zato mi govorimo o prekorednosti o ono. Po meni ta prekorednost nije trebalo uopće do toga dolaziti. Da. Trebalo je na vrijeme osigurati dovoljne doze, cjepiva i svakoga tko to želi cijepiti i onda bi problem uvelike bio riješen. Tako je. E, koliko se teško u kontaktu ste s umirovljenicima, ajme kroz našu emisiju, ajme kroz a, a, vaš rad, a, koliko se teško nositi sa onim dijelom društva koji je okrutan. Koji je okrutan i koji zna reći, pustimo neka prođe, prođe. To je jako teško, to je neodgovorno. Ja mislim da bi upravo javni prostor trebao tim kategorijama posvećivati više prostora, ali kritizirati ih, ukazivati da to ne smije se događati. Jer jedan takav može dovesti u, u sumnju već mnoge koji, koji, su već sa sobom recimo uh, odlučili da će se cijepiti ili ne ići, pokolebati, hajmo tako reći, fali mi riječi, ovaj, uh, to je loše i na to bi trebalo puno više ukazivati. I još jedna stvar koju ja, evo, ja ću biti vrlo iskrena i reći, mislim, ove priče koje je cijepivo bolje, koje nije lošije. Mislim da nas je tu znanost dovela u jednu vrlo, vrlo nezgodnu situaciju. HSU se digao protiv AstraZeneca cijepiva uh -huh. iz jednostavnog razloga, jer oni koji su nam trebali ukazati da je to dobro cjepivo su rekli da je ono nepouzdano i što mi iza toga imamo? nego bi sumnjičavi. Pa naravno. I sad se na jedan put vraća, e pa nije to tako, ali za prolivenim lijekom ne može se više žaliti. I mislim, bačena je jedna bubica u mirovljenicima e, u glavu, s pravom ja razmišljam o tom, je li dovoljno jedno cijepivo kvalitetno ili nije. Ali u svakom slučaju cijepivo je cijepivo i ne bih o tom ni znano što se tu ne slaže, ali u svakom slučaju nekakve ja bih rekla te informacije koje dolaze trebale bi se više kontrolirati. Trebale bi biti temeljinije, bile bi kvalitetnije. E, I za vas je politička karijera. E, kako vi vidite da se država i grad i Županija na vrhu nose sa cijelom ovom situacijom? Pa ja bih rekla, slušajte, ja, ja uvijek vam nastojim cijeniti trud i mislim da se svi trude. Je li to najbolje? Mi vidimo da nije uvijek najbolje, ali svaki trud treba cijeniti ali isto tako, prošlo je dosta vremena, trebali su se bolje organizirati. Evo, to bi, to bi bila nekakva moja generalna primjedba. Ima dovoljno vremena. Ja sam naučila živjeti onim nekakvim kriznim situacijama kad su bile akcijene, ni, ništa vas ne smije iznenaditi, pa vam se tu preko noći su se donosile mjere, da, da. načini, postupanja i tako dalje. Prošlo je godina dana, a meni se čini da mi još nismo dobro organizirani. I to je ono na što se može da primjedba. Ali da je s jedne strane morate kupiti cijepivo, morate ima sredstva, s druge strane vam se proračun ne puni, međutim treba negdje zavrnu špinu, ali je ovdje otvori. Evo, dokument. nadamo se da će i vaš prijedlog, prijedlog stranke umrednike zaista uh, proći i da, da će se nešto pokreni. bar malo. Pa je, ako ne prođe, bit će to loša poruka, mi to nećemo prihvatiti, nećemo na tome stati i ukazivat ćemo uvijek na to inzistirati. Borimo se za umirovljenike, borimo se jer najbolje razumijemo njihove probleme i stvarni život je takav o kakvom mi govorimo. Možda čudno zvuči, ali borba za umirovljenike je borba za sve nas. Naravno, bravo Ivana. Evo lijepo kad to vi mlađi kažete jer ovaj, sretni će dočekati mirovnju, što znači treba o tome razmišljati treba poštivati svoje doma, treba i one kolege na poslu koji su pošli i onda ćemo biti poštovani. E, Olga, mi bi mogli ovako još satima, ali evo, vjerovali, ne pola sata nam je isteklo. Ja ću vam se morati ja morat zahvaliti za ovaj put na gospodinu. Meni je žao, hvala vama što ste me pozvali, drago mi je i kažem, dragi umirovljenici ali i dragi sugrađani, pomozimo jedni drugima, imamo razumijevanja, onda kad nam je to najpotrebnije, ali u koroni sigurno jest. Hvala vam lijepa, Ivana. Hvala i vama. Evo, gospođa Olga sve je rekla. Ja ću samo reći ostaniti i dalje uz Libertas televiziju. Mislimo mi na sve.